odlična vježba za triatlonce i sve one koji trebaju dodatnu stabilnost kad trčiš, voziš i plivaš, običan čučanj. Samo obrati pozornost da ga radiš redovito tokom cijele godine bez dodatnih opterećenja i ako si početnik da obratiš pažnju da kad ideš u čučanj da radiš zapravo po 90 stupnjeva, da ne ideš na dolje od toga. Evo, znači raširiš noge u širini tvojih ramena, otvoriš prsni koš, to će ti zapravo omogućiti da imaš dobru prosturu, gurni tabane u pod, to će ti dati dodatnu stabilnost. Idemo, znači savijemo koljena, kukovi idu nazad i idemo dok ne postigne 90. Vi malo napredniji možete ići skroz dole dok ova natkoljenična kost ne bude paralelna sa podom i idemo sa izdahom gore. Nema zadržavanja daha, udah dole, izdah gore. Primijeti kako cijeli trup mora raditi. Dakle, najčešće ako si slab i ako si slabi glutac dođeš do uvijanja leđa, jel, to moraš onda paziti da ne ideš kroz dole. Vi koji ste jači čuvate leđa, jel tako, možeš čak otvoriti ruke da vidiš koliko si jak, da li će doći do izvijanja leđa. Idemo izdah gore, dole, gore. Vrlo dobra vježba. Dobri treneri čak koriste za detekciju nekakvih disbalansa u mišićima i općenito preporučam da se radi redovito kao dio tvojeg programa u sklopu treninga snage.